Dobar dan i dobrodošli. Danas par riječi o pastelnim tonovima i za početak malo objašnjenje. Kad čujemo to pastelno, danas ne mislimo na pastelne bojice, kredice koje koristimo za slikanje, već mislimo na pastelne tonove. To su tonovi boja koje nastaju kad nekoj čistoj boji dodajemo puno bijele. Pod puno bijele mislim dodajemo pola bijele, recimo 2/3 ili još i više. I to su jako svijetli tonovi i većini ljudi to djeluje onako lagano i prozračno, nježno, ugodno, ajde, recimo tako. Sad ćemo vidjeti par primjera da vidimo kako to izgleda. Za početak sam uzeo plavu i dodavanjem bijele dobio sam nekoliko pastelnih tonova. To je ujedno i mala vježba tonske gradacije. Vidimo nekoliko tonova plave, svakim dodavanjem bijele nastaje ton koji je svjetliji od onoga prije. Rekao sam da pastelni tonovi nastaju kada čistoj boji dodajemo sve više i više bijele, ali realno bilo kojoj boji možemo dodavati dovoljno bijele i dobiti pastelni ton, pastelnu verziju te neke boje. Ako krenemo od čiste boje, jedino ćemo vidjeti veći kontrast, veću promjenu. Probajmo još jednu plavu, malo tamniju. Ova početna plava je intenzivna, čista boja i od nje nastaju pastelni tonovi kad joj dodamo dovoljno bijele. Malo se igram potezima, koristim širok i tvrđi kist i vidimo da ostaju tragovi. Neki put i to možemo iskoristiti kao dodatno izražajno sredstvo. Probajmo još malo dodati crvene. Čista, intenzivna, jaka boja. Biće mi potrebno dosta bijele da toliku količinu čiste boje dovedem do pastelnih tonova. Ovo je za primjer. Obično bi manju količinu boje imali na paleti, tamo bi je miješali i onda bi je kistom ili recimo lopaticom prenijeli na podlogu na kojoj slikamo. Sad za primjer nekoliko manjih poteza bijelom. Ta bijela nam daje mogućnost usporedbe. Sad možemo vidjeti kontrast između čiste bijele i svih ovih pastelnih tonova koje smo do sada imali. Ti pastelni tonovi su nježni, prozračni, ali vidimo da imaju određenu, iako malu količinu intenzivnosti boje, naročito ovako kad usporedimo s čistom bijelom. Još ću se malo poigrati potezima i idemo na sljedeći primjer. Pastelni tonovi su idealni za slikanje prirode, odnosno onako maglovitih krajolika. Ovdje slikam slap i stari mlin, jutro je, magla i cijela slika će biti riješena pastelnim tonovima. Na prvom primjeru sam dodavao bojama samo bijelu i povećavao svjetlost i smanjivao intenzitet boje. I na ovom primjeru ću naravno dodavati puno bijele, ali ću te pastelne tonove još malo pod navodnicima smiriti dodavanjem tamno smeđe, jako male količine tamno smeđe. Mogao bi umjesto te smeđe dodati jako malo crne. U tom slučaju bi početne boje miješali u biti sa svjetlo sivom. To bi isto rezultiralo smanjenim intenzitetom i pastelnim tonovima. Obično u ovakvim slučajevima kad slikam nešto maglovito, umjesto da koristim crnu, radije dodajem jako malo smeđe jer mi sve skupa djeluje malo pod navodnicima mekše i primjerenije toj maglovitosti koju želimo prenijeti na platno. Vidjeli smo dva primjera kako izgledaju pastelni tonovi kad koristimo samo bijelu i kako ih malo mijenjamo ako dodajemo mrvicu smeđe. Probajmo naći neki motiv i malo se poigramo s tim. I kao i uvijek, opustimo se, budimo kreativni, bit će sve ok. Sretno!